Ja sam iskoristio priliku da se kolegi Mariju zahvalim za sve ono što Republika Hrvatska kao naš dobar susjed koja nas najbolje poznaje, radi na promociji Bosne i Hercegovine u ostvarivanju njena dva krajnja vanjsko-politička cilja, a to je punopravno članstvo Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji i u NATO savezu. Još jedan put, hvala za sve. Ovako je DF-ov ministar obrane Bosne i Hercegovine Sifet Podžić govorio prije nepuni godinu dana za vrijeme službene posete hrvatskog ministra obrane Marija Banožića našoj zemlji. Danas predsjednik njegove stranke Željko Komšić hrvatskog vojnika ne želi kao člana mirovne misije u BiH, smatrajući ga opasnim po sigurnost ove zemlje. Pisao je glavnom tajniku UN-a da spriječi po njemu zlonamjerne akcije hrvatske vlade, jer za njega je Hrvatska tijekom rata bila agresor na BiH, te stoga po njemu nema pravo biti u mirovnoj misiji. S njim i svima koji ovako razmišljaju, mnogi se ne slažu. Žalosno je to čut, a mi dobro znamo šta je Splitski sporazum rekao, šta je potpisano. Jutro sam baš gledao snimak jedan kad predsjednik svih Hrvata, Hrvatske, gospodin Franjo Tuđman, odlukuje predsjednika Izetbegovića i svih tih zajedničkih napora da se oslobodi Bosna i Hercegovina i tada i Sjeverna Bosna, Bihać i tako dalje. I sam sam sudionik toga, sjećam se kad smo kroz tunel prošli tamo u Donji Vakuf ispod Komara, kad smo oslobodili i redom krenuli i tako dalje i kad smo zajedno u tom donjem dijelu sa armijom BiH i hrvatskom vojskom oslobodili sve ove ostale dijelove Bosne i Hercegovine. I hrvatska vojska je jedna od poželjnih komponenata u to vrijeme, zašto bi danas bilo problem da su hrvatska vojska kao sastavnica NATO-a dođe u Bosnu i Hercegovini i pomogne u gradnji mira ovdje u Bosni i Hercegovini. Očigledno je da najvećim razbijačem Bosne i Hercegovine i trovač međunacionalnih odnosa gospodin Komišić ponestaje ideja pa koristi svaku prigodu da nanese što više štete Bosni i Hercegovini na unutarnjem planu, a i na vanjskom planu da što više izolira Bosnu i Hercegovini ostatka svijeta. U tom smislu tumačim i ovu hajku koja se pokrenula. Naime, svi mi znamo ulogu hrvatske vojske u obrani Bosne i Hercegovine, oslobađanju Bosne i Hercegovine, a također znamo da je Hrvatska ravnopravna članica NATO saveza, Evropske unije, a da Bosna i Hercegovina traži potporu jedne i druge ove organizacije, NATO saveza koji garantira provođenje Daytonskog mirovnog sporazuma, a i Evropske unije, EUFOR-a i EULEX-a. Tako da je Bosna i Hercegovina tražila pomoć tih institucija da zaštita zbog svoje sigurnosti i Hrvatska ima potpuno pravo da pošalje svoju vojsku u sklopu tih misija u Bosnu i Hercegovini. Dok Komšiću i njegovim pristalicama smeta hrvatski vojnik kao član NATO-a u BiH, pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine uredno pohađaju vojne akademije u Republici Hrvatskoj, na čemu se i ministar Podžić prije godinu dana zahvalio, kao i na zračnoj potpori prilikom gašenja požara u našoj zemlji. To je znači onaj primjer dobre suradnje između Bosne i Hercegovine, oružanih snaga Bosne i Hercegovine i oružanih snaga Republike Hrvatske. Tako da je to primjer dobre prakse. Međutim, svaka prigoda se ovdje koristi da se nanese, kao što sam rekao, da se prodube razlike između nacionalne razlike, da se nacionalna netrpeljivost koristi. Meni je žalostnije što se mnogi upecaju na tu demagogiju gospodina Komšića koji na tom jaše već 20 godina i sve to koristi samo za svoj osobni probitak da bi on uživao na jednoj poziciji koju ne zaslužio zauzima već 10-15 godina. Dio oružanih snaga, znači ne samo hrvatskog puka, nego i bošnjačkog i srpskog se nalazi na školovanju na Črnomercu u školi, u vojnoj školi u Zagrebu i evo i svi mi smo taj dio tada prošli i to je jako dobra NATO škola, znači škola koja osposobljava kadrove i evo na takav način radi se i obrana Bosne i Hercegovine. Vidoviću je čudno i pita se kako se stvorila atmosfera da se Hrvatska, koja je pomogla oslobađanje Bosne i Hercegovine i stotine tisuća izbjeglica, liječila ranjene pripadnike armije Republike BiH i nakon rata nastavila pomagati ovoj zemlji, počinje tretirati kao neprijateljska zemlja. Po njemu je to nezrelost jedne politike koja doživljava krah i u međunarodnim odnosima. Stoga poručuje, okrenimo se budućnosti i euroatlantskoj integraciji naše zemlje.